Mjesto pučišća na Braču stoljećima je glavno kupljalište klesara i kipara. Sve to zahvaljujući čuvenom bračkom kamenu. Dobar dan, dobrodošli u klesarsku školu. Saznajte što je veselje. Veselje je brački bijeli kamen, to je sedimentna stijena, ima poseban zvuk. Ovaj vrijedni gradivni materijal krajem 2025. godine bi mogao dobiti priliku i zaštitu na europskoj razini, upravo radi svoje zemljopisne oznake podrijetla. Barem jednom kada se usvoje nove regulacije koje je Europski parlament usvojio još u listopadu 2023. godine. No u međuvremenu, u klesarskoj školi Pučišća, učenici od ovog kamena izrađuju prava čudesa. Grbovi, stupovi, fontane, razne skulpture, nema čega nema. Privlače čak i pažnju turista koji plaćaju 5 eura da bi vidjeli kako nove generacije klesara i klesarskih tehničara uče svoj zanat. Četvrogodišnji klesarski tehničari ovdje dobivaju sjajnu podlogu za studij restauracije i drugih fakulteta vezanih uz građevinu. Trogodišnji klesari mogu polagati majstorski ispit nakon 3 godine i postati samostalni u svom radu. U svakom slučaju, svi se tijekom škole upoznavaju s tradicionalnim radom koji je Bračane stoljećima održao na otoku. Posla i prilike za život od svojeg znanja ovi učenici svakako imaju. I to upravo na otoku preko puta Splita gdje se trenutno obrazuju.